Procijenjena stopa registrirane nezaposlenosti u listopadu u Osječko-baranjskoj županiji iznosila 14,3%, dok je u istom mjesecu prošle godine ona bila 16%. Značajno je to smanjenje broja nezaposlenih u odnosu na godinu ranije, no povećanje u odnosu na rujan ove godine kada je iznosila 13,9%. Procijenjena stopa nezaposlenosti u Republici Hrvatskoj u istom je mjesecu iznosila 7,2%. No dobra je vijest što se nezaposlenost u prvih 10 mjeseci u ovoj godini smanjivala prosječno mjesečno za 1,6% ili za oko 258 osoba u našoj županiji. U rujnu je rastao udio nezaposlenih žena i osoba starijih dobnih skupina, a po stručnoj spremi najveći udio nezaposlenih je i dalje sa završenom srednjom školom. No najveći rast broja nezaposlenih zabilježen je kod osoba sa završenim prvim stupnjem fakulteta. Potrebe za radnicima bile su pak na razini prethodnog mjeseca.